Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u Teme dana. Nogometna sezona uskoro završava, onda počinje prijelazni rok za transfere. U politici toga roka nema, pa se Osijekom vrlo brzo proširila vijest u ponedjeljak kako je Petar Kopunović Legatin, dotadašnji istaknuti član Mosta, napustio stranku i priključio se Domovinskom pokretu. Zašto, koji su bili motivi, što očekuje postići s novom strankom, pa i odgovore na još neka pitanja, probat ćemo dobiti u današnjoj emisiji. Pa evo, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i pozdrav vama i svim vašim gledateljima i svim našim sugrađanima i onima koji prate bilo preko TV ekrana ili na drugačiji način preko društvenih mreža. Pa da, spominjete to nogomet i često se govori o tim transferima, ali što se tiče nogometa, uglavnom onda oni imaju neke ugovore pa nešto dobiju, ne dobiju. Oni koji me znaju, vjerojatno s obzirom na mišljenje o političarima, svi kažu joj, nešto je dobio. Ne, ako je nešto moja želja, moja želja je raditi za dobrobit građana, za dobrobit i Slavonije, i Baranje, i Srijema, i cijele Hrvatske, doista. Oni koji me znaju, znaju da je tako. Ja da sam htio, ne znam kakve kule i gradove dobiti, čak iz biblijskih govora nakloni mi se pa ćeš imati sve, dobro ljudi znaju koje stranke sam mogao otići, kojima je opis koruptivni način funkcioniranja, koji uzimaju od svih i onda kao imaju sve. U biti su to svi naši novci preko različitih poreza, preko različitih davanja. Dakle, ja da sam se htio transferirano prodati, mogao sam se prodati. Ali s druge strane, govorite o nogometu. Sami znamo da ima odličnih nogometaša pa je u pogrešnom timu. Odličnih nogometaša pa je na pogrešnoj poziciji. Odličnih nogometaša koji nemaju ni priliku. Svako ima neku svoju perspektivu i viziju. Ako si u pravom timu, na pravom mjestu, ja mislim da možeš biti puno efikasniji. Mislim da je u politici to jako važno, jer je to kadroviranje ključno. Od političkih stranaka pa do svih drugih mjesta. Znači, ako su pravi ljudi na pravim mjestima, onda je to doista jako dobro. Vrlo često svi to govore i obećaju. A onda kad dođe do nekih situacija, vrlo lako ljudi uđu u ugodu pa se okruže ljudima koji su im nakloni, koji su, vole im biti sjena, vole im se uvijek smješkati, dati neku kritiku, hej, kragnati, loše namještena, pomjeri da ti budeš bolji, teško se to prihvaća, udara na ego. Dakle, svi koji su ušli u Most, ušli su zbog neke vizije za dobrobit društva. Tamo i dan danas ima divnih ljudi, ja imam tamo prijatelja, čujemo se, žao im je što je takva situacija, ali oni koji su bili u Mostu ili su sad u Mostu, oni jako dobro znaju kako to sve funkcionira, kako to sve funkcionira u praksi. Ja se slažem da ništa ne može preko noći, ali ni Most ne traje sad već dan, dva ili jednu noć, nego traje jako dugo. Tako da jednostavno to su sad već drugačije neke vizije. Most, samom riječu, bi trebao biti neko ko povezuje, neko ko i doziva ljude, neko ko odlazi do ljudi. A ako na drugačiji način krenete funkcionirati, izolirati se, biti isključivi, graditi neke zidove oko sebe, onda smatram da to nije dobro. Smatram da niko ne može biti neki ubermenš, nešto nad u bilo kojem području, nego da se doista svi trebamo povezati točno takvi kakvi smo i svako od nas može nešto dati za doprinos ovom društvu. Tako da, s te strane, nisam čak imao ni neku logističku, financijsku, čak ni deklarativnu podršku, što oni koji su pratili izbore i parlamentarne i lokalne su mogli ovdje vidjeti, gdje saborski zastupnici znaju gdje je Čepin, znaju gdje je Đakovo, ne znaju gdje je Osijek. Znači, to stvarno nije stvar mene, stvar je stvarno svi ti glasača Mosta koji su u Osijeku. Što se sad radi, kako se radi, kako ide šminka, možda su se doista počeli briniti za Slavoniju, ali kako se onda nisu brinuli od 2014, 2015, 2016, nego se sad brinu. U redu, ima dobrih ljudi, nek se radi, svima želim svu sreću, kogod radi za dobrobit Osijeka i Hrvatske, ali jednostavno na taj način to nije funkcioniralo, jer ja ne želim biti jedan od Mostovica ili bilo koje druge stranke koji bildaju svoje ime, sebe brendiraju, miču logo stranke, ja želim biti dio tima. Kroz lokalne izbore sam upoznao kakvi su ljudi u Domovinskom pokretu, vidio sam sa kakvim žarom žele promijeniti društvo, sa kakvim žarom troše svaki dan svoje vrijeme koje je nepovratno i da to doista žele nešto napraviti i da imaju strategiju, imaju plan, imaju rokove. Opet ne ide sve tako brzo, ali u ostalom Domovinski pokret je puno mlađa stranka, a već su stekli puno iskustva. Imaju ljude koji imaju iskustva u privatnom životu, ne žele se ostvariti preko politike, tako da mislim da se tu na taj način može sa pravim igračem na pravom mjestu puno više postići. I za početak, što mi je jako dobar start na samoj predstavi predstavljanja, i predsjednik i potpredsjednik Domovinskog pokreta su znali gdje je Osijek, tako da evo to mi je jako dobar i znak i početak. Jasno, dobro, ovim ste zapravo odgovorili već i zašto zapravo ste otišli iz Mosta, ali zašto ste odabrali Domovinski pokret.
Jeste li se usuglasili ovako oko, dakle, i ideološki i određenim nekakvim, evo što ste rekli sami, dakle, ciljevima koje Domovinski pokret ima u Osijeku, koliko su one u suglasu zapravo s onim što i vi sami želite raditi? Pa kao što sam rekao i na samoj toj presici, to jest na predstavljanju, prirodan i logičan slijed je bio na taj način funkcionirati. Ok, u toj našoj političko-sportsko-transfernoj stvarnosti ima svakakvi prijelaza, pa se onda doista vidi ko igra kako i ko kakve dresove mijenja i je li uzlazni trend ili silazni neke stranke, pa tako se pobrinu za sebe. Tako da ima toga u svim strankama, ali naši sugrađani to jako dobro znaju, jako dobro vide. Tako da što se tiče ideoloških pitanja, pazite, evo mi sad imamo stalno neke tematike, kad god su neke problemi u lokalnim sredinama, u državi, malo pa izađe nešto oko čega se trebamo posveđati. Uvijek nađu neke primjere, nećemo sad ići na ničije traume, na ničije rane, ali stalno se nađu neki razlozi za polarizaciju društva. Tako da o tome ne bi, a ideološki, pa ja mislim da nam je svima ideološki borba protiv te korupcije, ali doista. Ne samo da se borim protiv korupcije kad nisam u tom nekom krugu korupcije, nego da se svakodnevno na svakom svojem radnom mjestu, na svakom svojem danu borim svojim dijelima protiv toga. Protiv nepotizma, protiv zapošljavanja stranačkih poslušnika, protiv svega toga. Dakle, ja mislim da se to doista može, tako da mislim da nam je to ideologija za sve. A onda, naravno, ja imam svoju savjest, ja se ravnam po svojoj savjesti, ja ću po svojoj savjesti biti spašen ili nespašen, a sa drugi koji možda imaju problema sa savjesti, koji na ovaj onaj način imaju neke svoje vizije. Ja mislim da svi želimo dobrobit i Osijeku i Hrvatskoj i mislim da jako dobro svi možemo surađivati. Vi i ja u ovom studiju se ne moramo slagati oko svega, ali dok ne dostignemo tu razinu da možemo argumentirano raspravljati i na kraju otići popit kavu, ako ne dođemo do te razine da se ne moramo posvjedati oko jedne teme više ne pričamo, dotle ja mislim da ni u samom društvu neće biti bolje, nego će nas jednostavno stalno svađati, stalno će neko zarađivati na toj našoj svađi, na tim podjelama, tako da ja mislim da tome doista treba reći kraj, ajmo sad nešto naprijed na našu Hrvatsku, kao što su radili branitelji, bez obzira na nacionalnost, bez obzira iz kojeg su kraja, tad su svi bili skupa, tad su svi bili zajedno. Zato imamo Republiku Hrvatsku, a što smo mi danas napravili za nju? Smatram da i Domovinski pokret, i Petar Kopulić Legetin, i vi, i svi, doista moramo krenuti raditi točno kako treba, a mislim da to Domovinski pokret radi i da ćemo to sad još više poboljšati. Najavit ćemo našu SMS anketu, dakle, na kojoj ste mogli odgovarati tijekom dana. Dakle, jeste li zadovoljni općim stanjem u Osijeku, izbor 1 da, izbor 2 ne. Sve kad ste rekli zapravo borba protiv korupcije, to je nešto što, ja mislim, svakoga na ulici da pitate, koji je najveći problem, svi bi rekli da korupcija, nepotizam, nestručni ljudi na pozicijama, a to se primjećuje u bilo kojem području, jel, naravno, rijetko se onda, kad smo već u takvom stanju uma, rijetko se primete pravi ljudi na pravim pozicijama, što naravno toga ima, nije da nema, jer da nema, baš nikako ne bi funkcionirala ova država. Kažete, treba se boriti protiv korupcije svakodnevno. Na koji način se građani mogu boriti protiv korupcije? Evo, i generalno, ovako u svakodnevnom životu, kad kažete i sami radite, što mi to zapravo možemo raditi i što to ljudi ne rade, kad bi rekao tako? Ili jesu ljudi u stvari možda žele se boriti protiv korupcije ili žele da se neko drugi bori protiv korupcije umjesto njih? Kako to je, gledajte, recimo, na taj neki naš stanje uma možda najbolje to opisati? Pa i samo to stanje uma i samo naše stanje i duše i tijela, čime god, o čemu god brinemo, neko više, neko manje, kreće od nas samih. Znači, ne možemo promijeniti ljude oko sebe, možemo promijeniti sebe. Ukoliko ćemo brinuti o svojem zdravlju, moramo početi naravno od sebe svojim primjerom u bilo čemu, isto tako i u korupciji. Svi mi znamo, svi se borimo, ne valje nam političari, krade ovo, krade ono, uzimaju sebi, a ima puno situacija gdje neko u svojoj nekoj školi, u nekoj svojoj tvrtki, u nekoj svojoj ustanovi ima nekog viška materijala, postane pa ponese kući, pa onda printam tamo, pa perem tamo, pa uzimam različite sekundarne sirovine, ne znam kakve sirovine, pa svako malo ostane i super, pa to njima ne treba. Pa ko će od toliko milijuna ili tisuća komada, ko će reći da nedostaje komad ili dva? I svi na taj način su prije ili kasnije imali priliku reći stop. I neki doista, ima ih, čestito su rekli, ne, ja to neću raditi. Ja vidim da se to događa oko mene, ali ja to ne želim činiti. A neko kaže, pa ako može drugi, mogu ja. E sad, to je ta naša startna pozicija. Netko je možda to i činio, netko možda kaže, e sad stvarno više neću, a nekom je možda to ušlo u naviku, ne da je ušlo u naviku, nego je ušlo u sustav ponašanja. A bojim se da imamo takve sustave ponašanja za koje ljudi stalno glasaju i da se mi stalno čudimo, pa zašto ovo, zašto ono.
Znači imamo sad tu slavnu vertikalu koja se govori u Osijeku, a ja mislim da ne govore ljudi u vertikalu i kad bi pitali ostatak Hrvatske i puno novca ide u marketing i onako bacanje prašine oči, a kad bi nekog pitali za Osijek, vjerujem da bi se sjetili osječkih sudaca, vjerujem da bi se sjetili sad iz agencije uhićenih ljudi. Dakle, ne želimo da na taj način se čuje za Osijek. Želimo da svi dođu u Osijek da vide kakva je tu ponuda. Želimo ih ugostiti. Kad ima dva ili tri više zbivanja, na koji način popuniti te kapacitete. Znači, nema mjesta, ljudi moraju ići okolo. Znači, pojačati turističku ponudu, poznati ih s povješću našeg grada. O tome smo već puno puta pričali. Imamo puno stvari gdje možemo s osmijehom dočekati. To je Osijek. Osijek za svakog našeg sugrađanina. A ne samo za neke, bilo preko stranačkih ili partijskih, ne znam kakvih situacija, ili preko nekih udruga. Dakle, Osijek za svakog našeg sugrađanina, to je onako moja vizija i za to ću se uvijek boriti, makar bio ne znam koliko naivan i Don Quixote i zelen, ali doista ću se za to boriti i da se vratim na početak. Za to se treba boriti svaki dan u svakoj ljudskoj situaciji. Koliko god nama bilo teško, koliko god bili umorni i niko od nas, ne znam, nije hodajući svetac na zemlji, trebamo biti svjesni svoje pogreške i ispravljati sebe, a ispravljanje sebe pomoći onim ljudima oko sebe koji su u potrebi sad ili će biti možda u budućnosti. Ono što vidimo, da, i to ste dobro primijetili, razne tako te, ajmo reći, polarizacijske teme, odnosno teme koje polariziraju društvo dodatno, u Hrvatskoj ih je pa već i ove godine, jako dobro, brzo već je i prošlo peti mjeseci, ali već je bilo nekoliko tema, neke sam već i zaboravio, ali evo sad u posljednje vrijeme vidjeli smo, znamo šta se događa sa gospođom, evo, koja ne može dakle dobiti ono što jedna strana gleda kao zdravstvenu skrb, drugo neko drugačije gleda, liječnici su svoje rekli, ljudi svoje rekli, sutra će u Osijeku biti prosvjed na tu temu. Prije tog imali smo opet razgovore o UDBA-i, uvijek je aktualno, dakle, pitanje za dom spremni, koje polje će biti prvo na grbu. I sad za svako od tih pitanja, naravno da postoje nekakva povijest iza toga, postoje nekakvi argumenti, no pitanje je jesu li ta pitanja uopće sama po sebi, kada bi se gledala, kada bi se ona analizirala kao tematska pitanja, na ono samo isključivo što se odnose, jesu li ona uopće bitna da budu u fokusu javnosti, nego se kod nas nekako uvijek svrstava se na jednu stranu, bez obzira jesi li do jučer uopće razmišljao o toj temi, jesi ikada razmišljao o toj temi, dakle, jesu li te stvari, naravno da se čine namjerne, ali je li to nekako način na koji kod nas politika kroz medije funkcionira da bi se nekako održao nekakav prividan red ili sakri nekakav nered održao? Pa, ja mislim da namjerno se radi kaos. Jer neki u tom kaosu od pamtivijeka imaju koristi, bilo osobne, bilo zajedničke. Pričali smo da jednostavno ljudi se razjedinjavaju. Stalno se, pa ja bih rekao doslovno, zarađuju na tuđe patnje. Bilo odmah i materijalno ili bilo preko ne znam kakvih poena. Puno ljudi, evo sad bila je kriza u Ukrajini, puno njih je pomoglo tim ljudima koji su dolazili, tim majkama, toj djeci. Puno njih se hvalilo, a na kraju kod ti koji se hvališ, ti kažeš halo, hitno treba za 6 djece igračke, ne može. A zašto onda reklamirate da pomažete ako u pravim situacijama ne može? Dakle, u tim pravim situacijama ima opet puno marketinga, a malo pomoći ljudima u potrebi, u nevolji. Što se ovoga tiče, ja mislim da jasno i liječnici, i doktori, Hipokratova zakletva, i zakon, i svi točno znaju kad i kako počinje život. I je li cilj sačuvati život, primarni cilj, ili je cilj uništiti život? E tu ja mislim da polako dolazimo od razlike. Polako dolazimo od razlike koja se miče. Hoćemo li jednog dana imati standard kao neka različita razdoblja naše povijesti, gdje zbog određene boje kože, zbog određene bolesti, zbog određenog jednostavnog kriterija koje ne ispuniš, nemate. Znači, doista i oko te teme ne treba ulaziti u patnju, ni to mentalno stanje te majke tog djeteta koje još ni ne može vikati u pomoć. A ako liječnici kažu da ne postoji ugroza za majku, ako postoji način da se djetetu pomogne. Pa skupljali smo puno situacija, Hrvati su tako dobar narod, puno situacija za različitu djecu, za različite osobe u potrebama smo skupljali telefonske, jer to nije mogla naša organizacija, vlada i ministarstva, jer ministarstva namjerno stavlja ovakve teme uz puno afera, pa treba ovog ministra maknuti, dolazi li DORH zato što doista nešto neštima, ili oni jednostavno svim svojim ljudima imaju nešto, pa kad ne više ne slušaš, onda dođe DORH. To opet znaju oni koji su unutar tog sustava, a i publika i sugrađani, mi svi vani vidimo kako se to događa. Tako da,
Dolazi li neko do nekog problema zato što želi pomoći toj ženi, toj majci, tom djedetu, ili dolazi s ove strane do tog problema zato što bi bil dao sebe? I o svakoj patnji je tako, što se tiče Ukrajine, što se tiče prognanika, što se tiče i te majke. U svim tim pitanjima želimo li mi nekome pomoći? Želimo li mi pomoći djeci da bi bili bolje informatički opremljeni ili želim zaraditi preko te informatičke opreme zato što moj neki kum ima neku tvrtku? Želim ja doista pomoći sugrađanima preko zaštitne maske zato što doista to pomaže ili možda nešto ipak preko nje prođe, ali ne smije niko o tome govoriti. Ili želim zaraditi preko određene tvrtke koja je baš 3, 4, 5 mjeseci prije sve te frke i straha osnovane i baš slučajno od ministarstva, to jest od vlade, ta tvrtka dobije novce. Znači, što je cilj? Ili je to sve samo jedan veliki PR, pa ja ti želim pomoći, ja ti želim pomoći, ja ti želim pomoći, a bojim se kad bi doista neko rekao, hej, ja sam gladan, ja sam žedan, onda često takve ljude ni ne vidimo. Pa to smo vidjeli, stvari na kraju krajeva i nakon potresa i nakon svih drugih metaforičkih potresa koji se događaju. Zašto je tako teško našim ljudima zapravo razlučiti nekada, recimo oni će se svrstati na stranu ako su nekakvih nacionalnih orijentira, domoljubi, ne znam, u određenom, recimo pa i katolici imaju određeni demokršćanski možda pogled, oni će se uvijek prikloniti određenoj strani ako ona sad prilazi s desne, bez da razmišljaju koje su namjere zapravo te strane i također isto ljudi koji bi se izjašnjavali kao ljevičari, oni će uvijek stati na stranu ako je nekakav takav polarizirajuća tema neka u društvu, svrstat ću se odmah u tu stranu s ovima, tu su ovi moji lijevi, neki pa to je s njima, pa tu su ovi moji desni, pa vjerojatno bi trebao stati na njihovu stranu. To neko sloboda mišljenja u smislu nije nešto što ti neko treba dati, to je tvoja sloboda mišljenja, dakle ti bi sam trebao biti slobodan i nekad procijeniti što misliš. Pa pazite, evo ja, kao vjeručice, što vi kažete, ste u katoličkog gledišta, pa Isus nas i sam podučavao, govorio nam je o pismoznancima, govorio nam je o farizejima, govorio o onima koji znaju svaki citat Biblije. A govorio nam je o onim Samaritancima i komu je kako pomogao. I dao je svoj primjer, na koji način je on komunicirao. Jer on rekao, apostolima, idite među grešnike, svojim primjerom, neko oni požele biti kršćani. Jer to im možete pokazati samo ljubavlju i svojim životom, svojom žrtvom. Ja ti žrtvom dajem svoje vrijeme, svoje ostale resurse. Ili te ja tim križem lupam po glavi, jer sam se ja sad obratio, ja sam sad super, e sad svako ko nije kao ja, neće mu biti dobro. Da. A znači, to je prvo gledište koje je onako ekstremno. Da. Prvi minus. Drugi minus, s druge strane, imamo stalno neke priče, govore o toleranciji. Kako onda govor o toleranciji, ako nije po mojem, svašta ću ti napraviti. Znači, s jedne strane imamo ovo isključivost, s druge strane imamo ovo isključivost. Pa normalno, kad dođu te dvije isključivosti, kome je super? Super je prvoj stranci, drugoj stranci, koje ima toliko korupcije, toliko nepotizma. Toliko puta su se za ovakvim jednostavno smijali i rekli, ha, opet smo posvađali narod. A kako je nama dobro? Kako nam je dobro imati zajedničke ustavne suce? A koje god, evo i svjetonazorsko pitanje ide zakonodavno, skupljanje potpisa, sve ide preko tog ustavnog suda. Koji su predstavnici tamo? Ko želi biti tamo? Dakle, imamo li neke kriterije, su to možda sve pravnici? Koliko je pravnik uopće? Koliko je njih koji ima iskustva s pravom u tom sustavu odlučivanja? Tako da mi imamo sve te neke sustave, imate, pa možemo ići u kojem smjeru god hoćemo. Ajmo sad posuđati, hoćemo porezati neko drvo ili nećemo. A sad jedni kažu treba biti super grad, drugi tražu treba biti super grad, ali naravno skladu i sa ekologijom. E onda naravno postoje agencije, pa dođe agencija pa kaže, e to drvo ćemo ipak sačuvati, jako je to dobro drvo. Onda oni javno kažu, predsjednici lokalne vlasti, sačuvat ćemo to drvo. Nakon 5 mjeseci ipak to drvo ne paše. Ne paše zato što se odjednom veliko deblo razbolilo, ne znam što mu se dogodilo, ili jednostavno izvođačima radova smeta, pa su ga oni uništili sa svojom opremom. Isto tako oko svih tih pitanja. Manipulira li neko sa činjenicama, kako mu odgovara? Vi sami znate i za vrijeme COVID-a kakve su bile zapreke, koliko je ko pazio, pazili smo i na razmak, i na ne znam kakve rute, hodanja i svega. Onda s druge strane vidite te političare, naravno koje narod nema povjerenje, kako su skupa, kako su tiskani, kako se vesele, kako nemaju maske, kako nemaju ništa. Jedan običan gospodin ih poslužuje tamo s jelom i pićem, on jedini ima masku. Ali da kako oni koji sjede, vjerojatno su oni super onako zdravi, pa sa njih ništa ni ne ide, ni ništa ne prenose dalje, to jest ne prenose možda dalje te bolesti, nego prenose bolest korupcije
i onda se jako lako uljuljati u to. I takvih primjera imamo jako puno. Tako da ja se bojim da to sama ta polarizacija, jednostavno dijeljenje, dijeljenje, dijeljenje. Pa mi pričamo o toj Europi, mi pričamo i o tom kršćanstvu, mi pričamo o svemu gdje se stalno govori o zajedništvu. Pa kakvih je uopće bilo 12 apostola? Šta su oni imali su natječaje? Pa točno ako si takav i takav, onda ćeš biti apostol. Pa ko je pravio od tih apostola, kakav je bio? Ali je sebe promijenio. To je ono što smo pričali malo prije. Dakle, mala, sitna promjena svaki dan. Pa ne da nam se možda, ne znam, još to radi po kući, pa ponavljaš, ponavljaš, ponavljaš. Da bude urednija kuća, da ti budeš urednija, da bude urednije, educiraš se non stop u bilo kojem području, sve ide napred, moraš se educirati, raditi na sebi, ili ćeš biti u laksizmu, laganini, neko će me sačuvat, kupit ću diplomu, kupit ću potvrdu, kupit ću edukaciju, iću na super dobre edukacije u Dubrovnik, niko ni neće pitat kolika je cijena, to vidimo isto po medijima. Znači, svašta prolazi, a zašto? A još naziv je edukacije bio vrlo zanimljiv za malo promjene u školstvu, pa vidimo da su to jako divne pod navodnicima, ironične promjene. Tako za da malo promjene. Stalno nas guše s tim nekim stvarima. A onda kad vidimo neki mali papirić na ulici, pa makni ga, to je tvoj Osijek. Ne moramo mi sad svi ići uređivati ulice. Iako bi mogli zajednički, zašto ne bi zajednički zasadili cvijeće? Jako sam ponosan na zajedničku sadnju drveća. A tad bilo svjetonazorskih pitanja. Ili smo svi zasadili? Da kako, bilo oni koji su htjeli rezati vrpce, pa smo rekli, ljudi moji, ovo je akcija svi naši sugrađana. Ja sam osobno maknem sve svoje i političke stranice, ne znam nešto, idemo sa našim sugrađanima. I smo učinili to za dobrobit grada. Kad je grad sagradio 1500 sadnica? Kad je županija sagradila 3500 sadnice? Je li to bilo pod vodstvom agencije gdje sad ni nemaju predstavnike? Ko će sad brinuti o našem pampasu? Ma super, bravo, nek nam se razvija Osijek. E sad opet se vraćamo na onu istu priču. Razvija li se Osijek zato što je to cilj i strategija razvoja? Ili imamo možda jednu strategiju razvoja za šetnicu? Pa imamo s druge strane zaštitu ekosustava. Pa nam došli su nam dabrovi tamo, što je sad s njima, što je sad s tim, jel to neko štiti? Ili idemo dalje u krajnost, želimo li čist centar Osijeka ili želimo micati životinje? Pa se naši sugrađani plaše ide neko tamo puca. Jesu to sustavi koji se koriste u Europi? Jesu to svi predstavnici tih europskih parlamenata i ne znam kakvi međudržavni suradnji otišli su u Brisel ili Milano ili ne znam nije u London pa su vidjeli kako ljudi idu s puškama po ulici. Znači stalno se nešto radi, ali stalno je neki fake. Stalno je nešto lažno, zbog neče zarade ili zbog nekog političkog osobnog interesa. Dokle god ne budemo imali suradnju, možemo li imati suradnju u temeljnim pitanjima? Da. Nažalost, došli smo i do temeljnog pitanja što je život, što nije život, kad počinje život, kad ne počinje život, a kad nađemo kapu vode na Marsu, bit ćemo presretni. I tamo odu milijarde. A doista za spasiti jedno dijete koje je u problemu, eto, nećemo ni njemu pomoći ni njoj, nego idemo se mi posveđati. Zašto se mi ne bi posveđali? Kad ćemo mi napraviti jedan veliki prosvjed, stop krađe? Kad ćemo mi napraviti jedan veliki prosvjed, nemojte nas svađati više i sa pločama i sa povijesti. Možete li vi biti pravi čovjek na pravo mjesto zato što ste odličan novinar, zato što volite komunicirati ili je neko negdje nečiji rob i to tako mora biti i tako mora klimat glavom. Dok na to ne bude primarno, dok mi ne budemo uživali Osijek u svakom našem kutu, koristili sva naša čula, pa ću čuti te ptičice koje pjevaju. Tu su, postoji drugačiji način ako im smetaju u centru, ali zaštitom životinja. Imamo i udruge i agencije za zaštitu životinja, ptica, svega, onda sve to nekako utihne. Znači kad te sve institucije, kažemo stalno vratiti institucijama povjerenje, pa da, kad te institucije doista budu pravile i radile svoj posao, jedna institucija, suda, gdje dođe okrivljenik pa se izgube spisi. Kako se izgube spisi? Ko je sad izgubio spise? Pa imate policijsku postaju gdje nestane zlato. A oni naš uvijek da nas niko ne pokrade. Oni će pronaći lopove kad nam neko krade bicikl, njima usred postaje u Zagrebu nestane zlato. Kako onda imati povjerenje u takve institucije? Kako imati povjerenje u neke institucije gdje se neko bavi, gdje ima, nije imao dana iskustva u tom određenom području? Pa kad kažu za to područje, molim vas, nek bude takav i takav natječaj, doista da neko bude stručan. Imamo primjer iz običnog života. Kad neko pravi pločice, pa dođe majstor, ups, nestalo mi pločice, ja sam dovršio vašu kuhinju s nekim drugim. Imam puno doslovno osobnih primjera gdje su ljudi rekli, pa ja sam poludio, poludila, majstore, na vaš račun to promijenite. Odete, promijenite neki dio na auto, oni stave cijenu jednu, jedan dio, a ugrade vam drugi, pokvari se za mjesec, dva. Da kako i vi, ja bi to promijenili.
A kad nam se to događa u društvu, bojim se da imamo, ne znam uopće kako bih to nazvao, mi stalno biramo te iste, ili SDP, ili HDZ, ili te likove u malo drugačijim odjeći, u malo drugačijim bojama, i onda želimo da nam bude dobro. Pa ako stalno nešto radim, pa imam upalu mišića, valjda ću promijeniti vježbu. Ako stalno nešto činim sebi štetu u sportu, u umjetnosti, u zdravlju, u edukaciji, pa valjda ću tu naviku nekako promijeniti. Ako doista sebi i svojim bližnjima i cijeloj Hrvatskoj želim dobro. Ako u kontinuitetu radim jednako, pa onda mislim da radimo Sizifov posao, čekamo Godoa i vrtimo se u krug, svađamo se, oni nas posvađaju, oni sebi pozicije nađu, oni se prodaju ne znam kakav parlament, na kakva premijerska mjesta. Međusobno se oni dogovore, sve bude u redu. Da, u stvari čini se nekako da, sad kad ste to tako zapravo lijepo rekli slikovito, da je riječ o nekom poluovisničkom zapravo odnosu hrvatskog čovjeka i vlasti zapravo i zašto se stalno jedno te isto radi iako ne godi. Možda u početku godilo zapravo glasati za nekog određenog, dakle za tu istu, dok se ne vidi šta je to. I onda s vremenom je teško prestati, jer u stvari teško je sebi, možda nekad je priznat jel, da ste ovisnik ili da je neki problem. Da. Što će reći drugi, da. Pa jako lako je uljuljati se u toj ugodi. Brodici je super kad je u luci, ali brodica nije zato stvorena. Brodica je stvorena da ide negdje dalje. Da bude i oluja, da bude i mrak, da bude i valo i da nešto negdje ide dalje. Jesmo li mi svi u svojem životu negdje u mirnoj luci, jako nam je dobro. I brinu oko nas i ribe i nas uređuju i imamo radnike, pomoćnike. Ili ćemo nešto sa svojim životom napraviti. Da kako? Teško je bilo koja životna patnja. U cijelom našem životu. Od najmanje do najveće. Od djetinjstva do kraja života. U svakim razdobljima drugačije reagiramo možda čak i na istu patnju. Sad će neki reći da smo otišli predaleko. Ne. Nego svi doista mislim da želimo bolji osjet, da želimo bolje društvo. I često smo zato onda jako i kritični pa prema svemu. Ali imamo tako lijepa zbivanje u ovom našem gradu Osijeku gdje je doista ljudi žele nešto bolje. Imamo okupljanja gdje se odmah okupe ljudi. Jesu to kulturna zbivanja, jesu to sportska zbivanja. Zašto nam je tako potrebno uspjeh u sportu? Zašto nam je tako potrebno neko okupljanje gdje imamo šarene zgrade, zidove, uređene, tako smo ponosni na svoj Osijek. Zašto volimo kad nam dođu turisti? Zašto nam treba to dobro? Baš zato da se odmaknemo od svega toga toksičnog. Od tog toksičnog društva gdje sve se vrti i dobro je ako je meni dobro. Ako nije, a onda ću se ljutiti. Onda kad moja ekipa dođe na vlast, bit će isto samo što će biti moja ekipa. Oprostite ljudi, ili kako bi modernim žargonom rekli, sorry ljudi, a ne, nemojmo tako više. Možemo li mi svi doista raditi za dobrobit Osijeka? Mislim da možemo. Samo što će uvijek biti neko kome to nije interesu. Imam doista puno prijatelja iz bilo koje strane. Iako šta je lijevo, šta je desno. Koji je tu interes? Ako se okreneš druge strane stola, šta će biti lijevo, šta će biti desno? Pa ćemo se posvađati, je li to devetka ili šestica? S koje strane vi gledate, s koje ja strane gledam? Ili ćemo se dogovoriti oko neke činjenične stvari, poboljšati svoj Osijek. Poboljšati svakim danom, svako na svojem radnom mjestu. Ili ćemo reći, pa nema veze, sad ću se strpiti 4 godine, pa će stavit će me na neko radno mjesto, ja ću tamo malo šutit, neću smetat. Koriste baš taj žargon, ne talasaj, a sad odakle su povukli te riječi o tom potom. Ali, dobro. Tako da, smiri se, doće tvoje vrijeme, e onda ćeš uspjeti sve. E onda će biti za mamu, tatu, sestru, mamu tamo. Vratimo se na te pločice koje volim spomenuti. Ajmo mi naći stručnjaka koji doista zna napraviti svoj posao. Pa ćemo biti zadovoljni, čak ćemo reći, izvoli, hvala ti. Kako si, želiš nešto popiti, jesi žedan. Ili ćeš vidjeti da te neko dolazi da ti uništava tvoje resurse. Pa isto je tako sa našom državom. Dokle god budemo dopuštali da se neko uči na našoj Hrvatskoj. Dokle god mi budemo dopuštali da se neko po stranačkoj stegi dolazi i da radi kako mora, da zapošljava kako mora, da uređuje ulice, gradove, vrtove, sve kako mora, onda neće biti dobro. Ali zato baš taj optimizam. Kao što imamo zajedništvo oko kluba, kao što imamo zajedništvo oko kulture. Pa treba nam biti zajedništvo da nam je uredna ulica. Ili se nakon 6 mjeseci mora mijenjati direktor neke tvrtke. Zašto? Pa kako sad tako stručan čovjek i tako odjednom otišao? I kako sad? Ili se reklamiramo pa možda čistimo ralicom snijeg, a ulice su nam prljave malo kao da nismo grad. Ili bacamo, ne znam nijak, na koji način, ja ću sad vama dati nešto slatko pa ćete pojesti prije ručka, ali ručka nemamo para za sve. Pa ćemo mi vama malo zamazati oči i građani ima puno zabave, a šta je u stvarnosti?
Mislim, naši građani jako dobro znaju što im sve neštima. Znamo i mi svi imamo ideju da svako dijete bude u vrtiću. Ali hoćemo li se hvaliti da je sad jako puno djece upisano u vrtić, a djeca, koji je to standard, koliko je odgajateljica uz tu djecu? Je to možda po 25, po 30 djece na jednu odgajateljicu ili kao na dvije, a te dvije su skupa pola sata sat? Ili djeca spavaju pod vranama, nema dodatnih aktivnosti, nema njemački, nema engleski, nema, ne znam, sport, klavir, umjetnost. I onda kažemo, sva djeca su po kojim standardima. Znači, doista svima to sve priuštiti. Priuštiti da u svakom našem, kao što svi u kampanjama, joj, kad bi svima uzeli što govori u kampanji, pa kad bi u cijelom gradu doista bilo kako treba. I u centru, i rubni dijelovi, pisali su ljudi peticije, pa ti smeta svjetlo, pa ti smeta miris, pa ti smeta jer neko nešto drži u dvorištu, pa mi želimo da je ovako, ovako u ovom dijelu grada Osijeka. Kako se to jako dobro i lako zna kad si oporba? A kad dođeš tu gdje treba biti, u kampanji kažeš ne, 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 mi ćemo zapošljavati samo stručne ljude. Onda kad vidiš da doista svi imaju samo stranačku iskaznicu, čak i krše zakon, u dječje kazalište, u kazališno vijeće stave ljude koji po zakonu tamo ne bi smjeli biti. Kad se oporba pobuni, kad kaže halo ljudi, pa vi kršite zakon pred gradskim vijećem, što te kradite onda tamo gdje nema svjetla, reflektora? Onda kad kažete javnosti, pa želimo to podijeliti s javnosti, to niko ni ne želi prenijeti dalje. Jer su ucijenjeni. Jer onda mediji, ne znam na koji način, neće izaći van, neće imati potporu grada, neće imati potporu županije, neće imati potporu ne znam kakvih fondova. Jesmo imali problemi sa EU fondovima. Koliko je realizirano, koliko je isporučeno, koliko je dovršeno, kako su rokovi poštivani. Mi često znamo reći, e, dobili smo, aplicirali smo, dobili smo to i to. Čekaj da prođe projekt. Ili kad bi doista išli u detalje, kad bi gledali ko kako provodi te idejne projekte, kako se to realizira, koje tvrtke dolaze. Vidite, neko dođe sa dobrom voljom napraviti, pa skoro, pa nacionalni stadion u Osijeku, pa mi ne možemo proći bez problema. I onda se doista naši Osječani pitaju, pa zar to mora biti tako kod nas? Pa nažalost, dok tako glasamo, mora. E zato i dalje imam, koliko god mi svi imamo neka svoja očekivanja, pa se razočaramo. Koliko god se razočaraš, a moj primarni cilj, pomoći Osijeku, Slavoniji, Baranji, Srijemu, Hrvatskoj, nije ni manji, nije ni po sustav, i zato se i dalje želju imam borit, i zato je tu Domovinski pokret, da doista to napravimo za domovinu. Pa ko je u toj domovini? Samo ovi ili samo oni? Znači, puno nas je u ovoj domovini i mislim da svi želimo doista dobro. Ko ima neke skrivene možda namjere, kome smeta ta domovina, kome smeta možda Hrvatska, prije ili kasnije se to vidi. Ali, nesrećno, nažalost, taj neko isto dio ovog društva. E sad, hoćete li ga vi uklopiti ili nećete, ili ćete ga ignorirati, pa će samo buktat vatra, na račun te vatre će neko se ugrijati. Mislim da postoje način i mislim da se može jako dobro. Vidimo puno primjera. Vidimo primjer Vukovara gdje nema vertikale. Pa s obzirom na tu hvalu o vertikali, Osijek bi trebao, ne znam, nijakako napredovati. Vukovar to nema, pa pogledajte situaciju kad neko ode u Vukovar, kako vidi i same zgrade, i same ulice. Padaju li njima fasade? Da, neki će reći, pa tamo je uloženo puno sredstava, da. A sad imamo gradonačelnika koji nema vertikalu, pa se i dalje bori, pa postoje poticaj. I za one najmlađe, pa do najstarijih. I doista se realizira ono što se govori. Pa se ljudi vraćaju, pa imaju osmijeh, pa dođu delegacije koje kažu, wow. Pa imate neke dodatne vrijednosti preko vodotornja, preko puno stvari, gdje se pokaže kako se može. E sad, zamislite da neko ima doista i podršku onda još i županije i države. Kako bi tek onda, na primjer, taj grad procvjetao? Tako da je to ono što sam ja govorio. Ako pravi čovjek sa pravim namjerama na pravom mjestu, to će ostati svi naši sugrađani. Ako nije, bit će lijepe priče, lijepe šarene laže i neko će vam baciti prašinu u oči, ali će se oni smijati i njima će biti dobro. Prije ili kasnije će narod razumjeti i shvatiti da doista tako više ne ide. Evo, idem kratko, samo par pitanja proći. Spominjali smo, naravno, sada ulaganja, stadion, znamo dakle dolaze ulaganja. Dakle, pa čuli smo sada i izjave mađarskog premijera. Kako ste, evo, vi to doživjeli i taj općenito, je li to sad također jedna tema možda koja se otvara radi nekakvih podjela novih ili je neka globalna pitanja se tu otvaraju, nije bitno, ali evo, vaš neki doživljaj toga iz vaše perspektive. Pa da, to smo opet vidjeli ovih dana po svim medijima. Ono što bih ja rekao prvo i činjenično, to je danas Hrvatski državni arhiv rekao, kao prvo, jedan milimetar našeg tla nikad nije bio mađarski
jer nakon hrvatsko-ugarske nagodbe jedino otvoreno pitanje je bilo Rijeka. Rijeka, da. Da. I onda je bio riječki provizorij, gdje je Hrvatski sabor 1870. rekao, ok, to će biti privremeno, i to je proglasio kraj. Tako da, na taj način, možda su oni imali neku praktičnu prednost, ali to nije bio njihov teritorij. To je stavka broj 1. Dakle, 1918. je zapravo i mađarska vlada zapravo se odrekla svega toga još dok je... Da, da. To je prava stavka. E sad, kome, kako interesno u toj državi to odgovara, o tom potom. To je broj 1. Broj 2, pa ja mislim da puno naših sugrađana se baš ne može složiti ni sa izjavama naše predsjednika, a kamoli sa izjavama tuđeg predsjednika. Je li tako? Mislim da imamo svaki dan priliku slušati svađu premijera, predsjednika, ali to za dobrobit naroda, ili to za dobrobit koji jači, opet neka narodi građani procjene. A treća stvar, pa ja mislim, ako nam je neko pomogao, je li to bio osoba kao Orban, gospodin Orban, premijer, ili mađarski narod, kad bio Domovinski rat, koliko je njih branilo i ovu Baranju, i ovu Slavoniju, koliko je njih dalo doista, ne samo deklarativnu pomoć, nego svoj život. Pa imamo primjere gdje su davali, gdje su branili, gdje su doista s nama bili. Tko nam je pomagao za donijeti pomoć ili ko je prihvatio naše ljude koji su odlazili tamo? To opet ljudi sa Osijeka i okolica ovog područja jako dobro znaju. Čak i u to vrijeme je bilo nekoliko ekscesa gdje su avioni išli na mađarsko područje i inatili se, bombardirali, pa su oni bili mudri, oprezni, čekali, nisu odmah reagirali. Dakle, tad je ona bila toliko bahata da ja mislim da u kojem god smjeru su krenuli, oni su mislili da mogu sve. Ali ako je neko tad pomogao našem narodu i samoj Hrvatskoj, i ako je u ovaj hrvatski identitet i hrvatsku neovisnost utkan i taj dio mađarske priče jeste i njihove nacionalnosti, tako da što se tiče samih naroda i ovim našim područjima, mi vidimo kako to funkcionira, mi vidimo kakav je to suživot, mi vidimo i na način na koji način ćemo kuhat čobanac, hoćemo, nećemo. I u kulturološkom smislu ja mislim da mi znamo kakav je to suživot. To što neko ima neke pretenzije, pa ja mislim da to nije samo mađarski premijer. Ja mislim da puno zemalja oko nas u nekom razdoblju ima ili ima trajno pretenzije, samo što više ili manje glasno govori. E sad, hoćemo li jednako tako reagirati? Hoće li i premijer i predsjednik jednako tako reagirati na izjave neke drugih zemalja? Ili tad možda ne smiju? E sad, to je opet dvostruki standardi, dvostruka pravila, ili ćemo uvijek štititi našto je tlo, ili kad nam kako odgovara. Pa ćemo možda se dogovoriti oko neke državne tvrtke, pa evo tebi malo, evo meni malo. Opet će neko biti osuđen i opet će biti dokazano na sudu. Ali puj pik ne važi, mi dalje radimo kako nama odgovara. Mi se malo svađamo, pa malo neki dron prođe, pa ga niko ne vidi, pa gorivo raste, pa gorivo se spušta. Puno, puno je tu interes, ali ja samo hoću reći, opet polarizacija, opet neka svađa. Ali ja mislim da što se tiče svakog onog malog čovjeka, taj je branio svoju kuću, taj je branio svojeg susjeda u Laslovu ili ne znam nija gdje, tako da na tome hvala što rade velike, opet je na i ovom ili onom narodu, na mađarskom narodu da bira sebe premijera, hoće li im to odgovarati, neće, svako ima neke svoje snove, hoće li ga promijeniti, opet oni biraju, isto tako kod nas. Tako da što se tiče samih izjava i činjenično i povijesno, mislim da je to samo neki žal, PR, ne znam kakav govor, ali svi bi htjeli more, ali evo Hrvatska ima i more, i ravnicu, i planine, i sve imamo. I doista bi mogli biti wow. Ali opet mi, na način na koji biramo, one koji nas vode, malo nismo wow, nego bude jao, ali mislim da će biti bolje. Evo, gospodine, stvarno, svaka čast, dobri ste bili. Malo je filozofski, ali bilo vas je vrlo zanimljivo slušati. Hvala što ste bili kod nas. Hvala. Hvala. Hvala vam, poštovani gledatelji. Evo, pogledat ćemo samo još i anketu, dakle, kako ste odgovorili na naše pitanja, uopće nekim stanjem Osijeku, kako ste zadovoljni. Znamo da su uvijek rezultati oko pola na takvim pitanjima, pa evo i ovoga puta malo ipak više nezadovoljnih, ali nadamo se da će to zaista promijeniti i da ćemo ponovno imati to neko jedinstvo ko branitelji. To je bilo najbolje za sve nas. Hvala vam što ste nas pratili. Teme dana možete gledati svakog dana, pre nekada petka od 17:10. Doviđenja.